Snjeguljica. Prije mnogo godina živjela je lijepa i dobra princeza po imenu Snjeguljica. Stanovala je u velikom dvorcu, a najviše se voljela igrati s brojnim životinjama u vrtu. No njezina je maćeha bila zločesta kraljica, uvijek namrštena i ljubomorna. Kraljica je imala čarobno ogledalo koje je svaki dan pitala: "Ogledalce moje, reci mi, najljepši na svijetu, tko je?" Ogledalo je uvijek odgovaralo: "Ti, kraljice moja." No jednoga dana ogledalo joj odgovori da je najljepša Snjeguljica. Kraljica je poludjela od bijesa. Kraljica je naredila lovcu da odvede Snjeguljicu i njezine životinjice duboko u šumu i ostavi ih ondje. Nadala se da tako nikada više neće čuti za nju. Snjeguljica je cijeli dan lutala šumom. Predvečer, kada je bila već na izmaku snaga, ugledala je simpatičnu kućicu. Pokucala je, ušla i ugledala najveći nered koji je mogla zamisliti. Snjeguljica nije podnosila nered. Iako je bila umorna, sve je pospremila, a onda je legla na krevetiće u kutu sobe. Kada se probudila, vrisnula je od iznenađenja. 7 patuljaka stajalo je oko nje i začuđeno je promatralo. Snjeguljica im je objasnila tko je i zašto se našla u njihovoj kućici. Patuljci dobra srca odmah su je ponudili da ostane s njima koliko joj srce želi. Kakvo je to veselje bilo! No, kraljica je saznala gdje živi Snjeguljica i odlučila je se zauvijek riješiti. Došla je k njoj prerušena u staricu te joj ponudila otrovanu jabuku. Ništa ne sumnjajući, Snjeguljica je zagrizla jabuku i pala mrtva. Patuljci su bili neutješni zbog gubitka svoje drage prijateljice. Napravili su joj kristalni krevet, položili je na šumski proplanak i noćima boravili uz nju. Jedne noći prolazio je onuda lijepi princ. Kad je ugledao taj čudan prizor, zaustavio je konja i prišao. Čim je ugledao Snjeguljicu, zaljubio se na prvi pogled i nježno je poljubio. A tada se dogodilo čudo. Snjeguljica je otvorila oči. Ljubav je bila jača od kraljičine čarolije. Za nekoliko dana Snjeguljica je otišla s princem u njegov dvorac, gdje su dugo i sretno živjeli. A patuljci bili su malo tužni jer ih napušta prijateljica, ali su bili sretni jer je ona sretna.